demokratske akcije. U jedinstvu je snaga. Poštovana gospođo Jasminka, draga Azra, Anvare i Emire, poštovana familijo Tihić, uvaženi zastupnici Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, članovi SDA, cijenjeni prijatelji. Prerana smrt Sulejmana Tihića je veliki gubitak za sve nas, za njegovu rodbinu i prijatelje, za njegovu Bosnu i Hercegovinu i za sve njene građane, za njegovu SDA na čijem je čelu bio sve do smrti. Sulejman Tihić je bio dobar čovjek, uzoran otac, suprug i djed svojih 5 unučadi. Bio je vrijedan, odgovoran i izuzetno sposoban političar i državnik. Na političku scenu je unosio mirnoću, pragmatičnost i davao joj pozitivan i prepoznatljiv ton. Nudio je saradnju, rješenja i dogovore umjesto prepirki, podjela i netrpeljivosti. Volio je svoju domovinu i sve ljude u njoj. Nije pravio razlike među njima. Ni boravak u koncentracijnim logorima od aprila do avgusta 1992. godine, ni torture koje je tada prošao nisu ga promijenili. Ostao je dosljedan svojoj političkoj filozofiji i humanističkim stavovima. Bio je uporan i hrabar borac za istinu i pravdu. Ne smijemo nikada zaboraviti njegovu posvećenost borbi za prava povratnika u entitet RS i za prava svih izbjeglih i raseljenih osoba u cijeloj BiH. Dao je puni doprinos reintegraciji BiH, pomirenju i obnovi povjerenja među narodima i građanima, a naročito izgradnji institucija Bosne i Hercegovine. U vrlo osjetljivom političkom trenutku preuzeo je vođenje SDA i uspješno je to činio sve do svoje smrti. Nacionalni program Bošnjaka je definisao sa 3 riječi: država, Bosna i Hercegovina. Duboko je razumijevao senzibilitet i najtananije niti od kojih je satkana naša zemlja. Zato je, kao svoj politički kredo, često ponavljao poznatu rečenicu: korak po korak, ali stalno naprijed. Kao lider SDA i kao član predsjedništva dao je snažan pečat pozitivnim procesima u BiH, a posebno onim koji su se odvijali pod njegovim rukovodstvom od 2002. do 2006. godine. U tom periodu BiH je snažno napredovala i na političkom i na ekonomskom planu. Cjelina njegovog političkog djelovanja i njegov konstruktivni pristup svim pitanjima donijeli su mu iskreno poštovanje svih relevantnih domaćih i međunarodnih političkih aktera i zvaničnika. U to se možemo uvjeriti i u ovim teškim trenucima nakon njegove smrti. Dragi prijatelji, nedostajat će mudrost, iskustvo i smirenost Sulejmana Tihića. Nedostajat će nam njegov vedri duh i optimizam. Pamtit ćemo ga po hrabrosti, upornosti i dostojanstvu s kojim se nosio u isto vrijeme sa bolešću i sa teškim pitanjima zamršene BiH političke stvarnosti. Ujedno možemo biti sigurni: iza Sulejmana Tihića ostaje snažnija Bosna i Hercegovina za koju se cijeli život dosljedno, uporno i nepokolebljivo borio. Molim uzvišenog stvoritelja da našem predsjedniku, rahmetli Sulejmanu Tihiću, podari lijepi dženet i vječni rahmet, a njegovoj porodici i svima nama, njegovim prijateljima i saradnicima, da snagu i sabor. Neka mu je lahka zemlja bosanska.